السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pitanje koje nam je stiglo veoma je interesantnog sadržaja. Mi smo u praksi kod nas u centru Ešifa imali nekoliko slučajeva koji su iskušani time što se spominje u tom pitanju. A jako interesantno upravo to što se o tom pitanju sa ove strane veoma malo zna ili možda da se uopšte i ne zna i da se o tome skoro i da nije govorilo. Pitanje je zapravo intimno i verovatno zbog toga što je i takvog sadržaja da se o njemu nije ni govorilo, jer je ljude bilo stid da o tome pitaju. O čemu se zapravo radi? Pitanje glasi: da li neprijatan miris, neprirodno neprijatan miris tijela može biti pokazatelj opsednutosti i problema sa džinskim svijetom neke vrste? Da bih ovo pitanje pojasnio, ja bih ga razložio još malo, pa bih rekao sljedeće. Da li neprijatan miris tijela, može biti pokazatelj opsednutosti bilo koje vrste, a da za taj neprijatni miris nemamo objašnjenje sa medicinske strane? I taj neprijatni miris možemo podijeliti na dva dijela. Prvi jeste miris koji osjeća samo čovjek koji je iskušan time i ostali ne osjećaju to, i miris koji osjećaju svi u njegovom okruženju. Idemo korak po korak. Dakle, kada se desi da insan ima neprijatan miris svog tijela, nebitno da li je u pitanju gornji, donji deo tijela, da li je u pitanju podpazuh, da li su u pitanju dakle neki drugi ekstremiteti i dijelovi tijela, ako čovjek ima problem sa tim, prvenstveno se treba obratiti lekaru. Iako lekarski nalaz, koji najčešće se vrši tako što se zapravo odrade rezultati hormona, jer hormonski disbalans dovodi do toga, iako dakle sa medicinske strane sve bude u redu, onda ono što mi imamo od iskustva jeste to, a Allah najbolje zna, da je taj problem izazvan džinskim putem. Samo što ovdje jako je bitno dakle da razlučimo da li taj miris, taj neprijatni miris, osjeća isključivo iskušani time ili ga osjećaju svi u njegovom okruženju. I jedan i drugi slučaj su također za ruke. Imali smo u praksi nekoliko slučajeva koji su bili pogođeni ovim iskušenjem. Došao nam je momak koji ima tada, je imao 17, kraj 17 godina, dakle već se spremao za 18. godinu, i koji je osjećao da njegovo tijelo, posebno ovaj dakle deo oko grudi ka ramenima, konstantno i nakon kupanja zaudara. Do međutim, niko osim njega taj miris nije osjećao. Kleo je članove svoje porodice, odnosno zaklinjao ih da mu kažu istinu i da ako zaista to osjećaju, da mu kažu onako kako jeste. Do međutim, svi su rekli da dakle ne osjećaju taj miris koji on osjeća. Posebno ga je zabrinjavalo to što se to dešava nakon kupanja. Obratio se lekaru, izvršio sva potrebna istraživanja, do međutim, medicina nije imala objašnjenje za njegovo stanje i onda se je obratio nama
gdje smo nakon proučene ruke ustanovili da Allahovom dozvolom on ima problem sa džinskim svijetom. Odredili smo mu terapiju koja je bila kombinacija nekoliko terapija, gdje je imao i mazanje maslinovim uljem u jednom dijelu, u drugom dijelu mazanje čurkotovim uljem, u trećem dijelu kupanje naučenom vodom koja je nekada bila samo naučena voda, nekada naučena voda u kombinaciji sa morskom soli i jabukovim sirćetom, nekada kombinacija već navedenoga sa maslinovim uljem. I nakon nekoliko ruki Allahovom dozvolom njegovo stanje se je u potpunosti regulisalo i njegov miris je nestao. Imali smo slučaj gdje je čovjek u zrelim godinama iskušan time da ima neprijatan miris tijela i kako nama spominje da je imao to iskušenje, taj neprijatni miris cijeloga života. Dakle, otkaza za sebe, zna da je iskušan time i imao je velike probleme u životu sa tim, od zafrkavanja i zezanja njegovih drugova u školi, u osnovnoj i zatim u srednjoj školi, kasnije teška psihička stanja koja su prouzrokovana time, a njegov problem se nije rešavao. I imali smo pre nekoliko mjeseci ženu koja već u poznim godinama ima taj problem, a kako ona tvrdi, taj problem joj se pojavio negde u 40 i nekoj godini odjednom, a pre toga nije imala problem sa tim, a kada je kod nas došla već je bila u 63. godini. Dakle, već preko 20 godina iskušenje sa tim. I Allahovom dozvolom, kod njih također smo imali uspeha, s tim što je kod ovih slučajeva bilo potrebno mnogo više vremena. Dakle, ovaj mladić koji je osjećao samo on miris i drugi nisu osjećali njegov miris, taj neprijatni, neprirodno neprijatan miris tijela, je rešio svoj problem kroz nekoliko ruki, do međutim, ovo dvoje koje smo sada spomenuli, ako se dobro sećam, da problem sa ovim čovjekom koji je bio pre, dakle, je trajao nekih godinu dana, a žena koja je bila pre nekoliko mjeseci još uvijek nije završila sa svojim liječenjem i koristile su se razne terapije. Dakle, mi imamo faze koje smo spominjali, mislim da smo snimili do sada prve dvije faze, imamo još nekoliko faza, nekih otprilike desetak faza koje ćemo naknadno snimiti i o njima govoriti. Dakle, ona je još uvijek u procesu liječenja. Dakle, da rezimiramo, kada se pojavi neprirodan miris, neprijatno, veliki ili mali miris tijela koji medicinski ne može da se objasni, bilo da ga osjećamo samo mi ili i ljudi oko nas i shvatili smo da medicinskim putem nemamo rješenja za taj problem, onda se trebamo obratiti u čaču šerijatske ruke i vidjeti da li taj problem imamo, da li zapravo taj problem dolazi od strane džina. Allah ne bolje zna, kao što rekoh, imali smo slučajeva gdje je to se pokazalo i gdje smo Allahovom dozvolom rešili, a neki se još uvijek rešavaju. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.